Ovog jutra smo u sklopu Centra za tehničku kulturu i njegovih izleta išli prošetati kroz park Nikole Hosta do Državnog arhiva i naravno Guvernerove palače. Izrazito kratko vodstvo u parku, međutim interesantno. Dakle, park Nikole Hosta, botaničara i liječnika nadvojvode Josipa, čija je upravo ova reprezentativna historicistička zgrada. Vrlo interesantan park u kojemu su nekada živjele razne biljčice iz egzotičnih krajeva Južne Amerike, Azije i tako dalje. Zgrada Državnog arhiva, danas možda jedno od reprezentativnijih zgrada historicističkog razdoblja u Rijeci. Nastala je u drugoj polovici 18. stoljeća, svoj sadašnji oblik stekla negdje sredinom 19. stoljeća. Zgrada je prvotno bila rezidencija nadvojvode Josipa, bratića Franje Josipa I, poznatog cara Austro-Ugarske monarhije, a danas je to zgrada Državnog arhiva. Danas sam vodio grupu od 50-ak ljudi koja je došla preko Zajednice tehničke kulture kroz Pomorski povijesni muzej Hrvatskog primorja. Zajednica tehničke kulture pokušava zainteresiranim građanima omogućiti da upoznaju grad, da upoznaju neke elemente života kojim toliko možda nisu obraćali pažnju, nisu imali vremena ranije, a sad su našli malo vremena i volje. U današnjem vodstvu bavili smo se malo lapidarijem, znači zbirkom kamenih spomenika muzeja, koja uključuje kamene ostatke od rimskog vremena, od rimskih zidova, rimskih nadgrobnih kamenih ploča, rimskih sarkofaga, preko renesansnih grbova do nekih elemenata iz 19. stoljeća. U samoj zgradi, znači zgradi Pomorskog povijesnog muzeja, koju većina Riječana zna kao Guvernerovu palaču, proradili smo nekoliko od tih elemenata koji ljudima mogu biti zanimljivi. Znači da je Lajos Bačanji kao mađarski guverner se zalagao da se napravi adekvatna palača koja bi odgovarala položaju tako velike i važne luke, da je Lajos Hausmann, vrhunski mađarski arhitekt, stručnjak za talijansku renesansu, projektirao zgradu i da je zapravo zgrada prvi dio svoje povijesti, znači od 1896. kad je sagrađena do 1945. je bila u političkoj funkciji, a nakon 1945. da je u funkciji muzeja. Potom smo prošli kroz stalni postav Pomorskog povijesnog muzeja sa nekim akcentima na riječku prošlost i na same predmete, znači slike, namještaj, lustere, na način na koji su ti predmeti uključeni u riječku povijest. Znači tu je kolekcija slika riječkih guvernera, tu je nekoliko slika iz riječke prošlosti, 2 portreta cara Franje Josipa, namještaj koji je projektirao isto Lajos Hausmann za bijeli salon. I isto tako smo povezali malo priču vezano uz razdoblje Gabriela D'Annunzia, znači 1,5 godina kad je u Riječkoj Guvernerovoj palači bilo sjedište D'Annunzieve talijanske regencije Kvarnera, koja je za širu povijest izuzetno bitna u smislu statuta te države, koja je znači kratko živjela, ali statut je ostavio bitan utjecaj na međuratnu Italiju i općenito utjecaj Gabriela D'Annunzia na život u Rijeci u tom razdoblju. Mislim da su zainteresirani ljudi koji su se i pripremali, kojima drže i povjesničari umjetnosti i ih već pripremaju prije nego što krenu na teren, zapravo im objasniti prilike o čemu se radi, da su ovdje mogli dosta toga saznati o prošlosti grada. Što je po vama nešto najzanimljivije u Guvernerovoj palači što bi svaki Riječanin trebao doći ovdje pogledati, znati, vidjeti, nešto možda što većina ljudi ne zna, a bilo bi fora da zna? Dobro. To obično u zadnje vrijeme je se izvuklo to je pojas za spasavanje sa Titanika, odnosno to je prsluk za spasavanje sa Titanika koji mi danas nismo vidjeli jer smo iskoristili ovo vrijeme, ali je zanimljiv jer zapravo u svijetu postoji samo 5 pojasa. Mislim da ovo je jedan ili jedan od 2 u Europi, a ove godine pogotovo će ići priča o Titaniku zbog aukcije na kojoj se rasprodaju predmeti sa Titanika. Tako da vjerujem da bi to Riječanima bilo zanimljivo, to je sada izloženo u zbirci pomorstva na drugom katu.